Polemiziram sada sam sa sobom i sa svim sudionicima skupa. Zašto je samo program dostupnosti do stana sporan? Možda zato što termin dostupnost nije dovoljno slikovit i može se poistovjetiti sa kupnjom stana. Možda zato što nije izrijekom definiran viši cilj, da je njegovo veličanstvo dizalo vrlo propulzivni faktor za kvalitetu života naših građana. Da je borac protiv isključenosti i zatočeništva naših građana, naročito osoba s invaliditetom, starijih i bolesnih. Mi procjenjujemo da je tako zatočeno oko 40.000 ljudi u RH. Da je borac dizalo je borac za kvalitetniji život mladih obitelji s malom djecom. Da smanjuje potrebe za izgradnju preskupih smještajnih kapaciteta u domovima za starije i nemoćne. Da omogućava kvalitetno funkcioniranje vaninstitucionalne skrbi za stare i bolesne u njihovim vlastitim domovima. Da višestruko, dizalo višestruko povećava učinkovitost svih javnih službi koje se financiraju novcima poreznih obveznika. Zato ministrice, otvorite taj kanal iz Europskog kohezijskog fonda i dajte mogućnost građanima da se uključe i daju šansu svojem boljem životu. Dajte im da vide da je moguće i to ne bilo kada, nego tijekom ove godine. Neka projektanti ispolje svoje kreativne sposobnosti jer potreba ima puno, ljudi svakakvih, no i nebrojenih mogućnosti tehničkih rješenja. Ajmo vjerovati, ajmo svi zajedno vjerovati i djelovati pozitivno da će rješavanje problema dizala u gradovima pokrenuti toliko potrebnu kvalitetnu komunikaciju ljudi i dogovaranja. Ovaj put ne protiv, nego veliko za. Hvala vam lijepa.